Ovih dana nastavljeni su radovi na realizaciji najvećeg i najznačajnijeg projekta u općini Križ ove godine. Riječ je o izgradnji novog dječjeg vrtića u Križu, što je investicija vrijedna oko 13 milijuna kuna. Intenzivno se radi pokušajući ispoštovati sve one terminske planove po pitanju izgradnje novog dječjeg vrtića. Ovo sad već iza nas poprilično izgleda o kakvom objektu se radi. Tako da u svakom slučaju projekt vrijedan skoro 13 milijuna kuna kada zbrojimo sve ukupne troškove i projekt koji bi trebao biti novi objekt predškolskog odgoja za ukupni kapacitet od 150 djece za područje općine Križ. Prema planovima, novi vrtić u Križu trebao bi biti gotovo u prvoj polovici iduće godine. Nadamo se da će nas i vrijeme poslužiti i da će izvođač radova i dalje biti na ovakav način prisutan na gradilištu, odgovoran, uzimajući u obzir da se ispoštuju svi oni rokovi, da uspijemo povući sredstva iz Europske unije koje smo već dobili prije skoro 2 godine. Načelnik Marko Magdić istaknuo je kako je Križu potreban novi vrtić. Podsjećam da mi imamo 2 objekta predškolskog odgoja, jedan koji je u potpunosti bio obnovljen još prije 4 do 5 godina. Drugi objekat koji isto vapi za sanacijom na neki način, tako da smo napravili jednu kombinaciju takozvanog integriranog projekta, što znači da izgradnjom jednog objekta na jednoj lokaciji obuhvaćamo kompletne kapacitete predškolskog standarda na način da zbrinjavamo svu djecu, s područja općine Križ, a isto vremeno, kad kažem integrirani, to podrazumijeva prenamjenu postojećih objekata u Križu i u Novom Sadu. Potreban iznos za ovu veliku investiciju općina Križ neće morati samo osigurati. Skoro 6 milijuna kuna smo povukli iz mjere 741, gdje bi Europa trebala financirati jedan dobar dio kolača, odnosno skoro 50%. Ostatak ćemo iz vlastitih sredstava, odnosno od proračuna, i jedan dio iz kreditnog zaduženja. Načelnik Magdić istaknuo je kako će općina realizacijom ovog projekta ispuniti obećanje da će Križ dobiti novi dječji vrtić, koji će omogućiti upis sve djece u tu odgojno-obrazovnu ustanovu.